upravu europske unije građani s pravom doživljavaju kao okoštalu strukturu koja pored nacionalnih regionalnih i lokalnih upravnih tijela predstavlja samo dodatni trošak. no unatoč uvriježenom mišljenju kako su dodatne razine uprave suvišne i skupe unija mora imati svoju upravu kako bi uopće mogla funkcionirati kao političko pravni subjekt. ta bi uprava doista trebala biti kako sam naziv ove uredbe kaže otvorena učinkovita i neovisna a ja bih dodala i minimalna. na svim se razinama upravljanja potreba za promjenom glomaznih i okoštalih struktura vrlo često stavlja pod plašt povećanja učinkovitosti. to je zamka koju valja izbjeći jer upravo je glomaznost upravnih tijela i gomilanje propisa glavni uzrok neučinkovitosti. mislimo li imati kvalitetnu upravu na eu razini ona mora biti moderna i minimalna te djelovati u koordinaciji s upravnim tijelima država članica. jak i glomazan upravni aparat koji služi kao priprema za preuzimanje novih nadležnosti s nacionalne razine u pokušaju ostvarivanja federalističkih ambicija nikad neće biti ni otvoren ni učinkovit. hvala lijepa.